Ty, o moje Makarsko more, neću te zaboravit moj. Lijep pozdrav poštovani gledatelji, na početku smo još jednog izdanja Panorame Makarske rivijere. Ostanite s nama i u nastavku pogledajte što smo vam pripremili u proteklih 14 dana. Za kraljevski osjećaj u svom domu izaberite King Trade u Makarskoj na adresi Dubrovačka 33. King Trade vam nudi sve za dom. Od elektromaterijala preko laminata i parketa do boja i lakova. Tu je i veliki izbor sanitarija, kuponskog namještaja i keramike. Uz bogato opremljen salon namještaja na jednom ćete mjestu pronaći sve za domaćinstvo. Audio i videotehniku, bijelu tehniku kao i veliki izbor klima uređaja. Uz povoljne uvjete plaćanja King Trade će sve učiniti da se osjećate kraljevski. 15 godina zadovoljstva kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel Makarska u Dubrovačkoj 35 pronaći ćete bogati asortiman opreme za ugostiteljstvo, sitnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. Supermarket Apfel Dubrovačka 49 omogućava vam svakodnevnu kupovinu artikala za domaćinstvo, svježe voće i povrće kao i meso i ribu koji zaokružuju ponudu roba proizvođača iz domaćeg kraja. Apfel Makarska u velikoj nagradnoj igri vodi vas u tri koraka s 10 artikala za 10 nagrada. Prvi korak, skupite 10 različitih artikala na jednom ili više računa u našim maloprodajama. Korak 2. Koverte s računima na kojima ste ispisali osobne podatke ubacite u kutije koje se nalaze na prodajnim mjestima. I korak 3. Osvojite jednu od 10 nagrada za izvlačenje koje će se održati 26. siječnja 2013. godine. Prvi tjedan mjeseca siječnja rezerviran je za članove kluba roditelje djece oboljene i liječene od malignih bolesti koji su u sklopu svog petodnevnog boravka imali nesvakidašnju priliku posjetiti brod Hrvatske ratne mornarice. Štićenike udruge Sanus na čelu s voditeljicom Boženom Manić u bogatom programu tijekom svog boravka u Makarskoj zasigurno je najviše obradovao posjet minopolagaču Hrvatske ratne mornarice. Naime, udruga Sanus već godinama ostvaruje suradnju s članovima flotile koji nesebično daruju svoju krv ovim mališanima. Posjeta broda najviše oduševila štićenike udruge koji dolaze iz kontinenta, a do sad nisu imali prilike vidjeti pravi ratni brod. Pored gostoljubive posade minopologača 81, djeci se predstavio kapetan bojnog broda, naš Makaranin Ivo Rafaneli, koji je djecu upoznao s namjenom ovog broda. Nakon panoramske vožnje do Baške Vode i Podgore, svim su štićenicima udruge Sanus po silasku s broda uručeni prigodni pokloni od strane pripadnika posade ratnog broda Cetina. U sklopu posjete Makarskoj posljednjeg je dana boravka u hotelu Park održana izložba dječjih radova. Službeni je program prigodnim govorom otvorila predsjednica udruge Božena Anić. Nakon koje se roditeljima i djeci u ime Ministarstva zdravstva obratio i sanitarni inspektor Marinko Zeljko. Nakon predsjednice i svečanog gosta za govornicu je stala pročelnica odjela za zdravstvo i socijalnu skrb Helena Bandalović. Program je nastavljen recitacijama djece članova udruge Sanus. Na kraju službenog programa Štimung je u svoje ruke preuzeo omiški folklorni ansambl koji je sve poznatim dalmatinskim hitovima ovo druženje pretvorio u zajedničko veselje. O dojmovima boravka u Makarskoj upitali smo djecu i roditelje udruge Sanus. Ja sam Anđela Samarđi, dolazim iz Sinja. Ovdje smo od 2.1. 2013. do 10.1. i najviše mi se svidjelo to kada smo išli ploviti brodom Hrvatske ratne mornarice. Evo šta da kao ocjenjujemo, iz godine u godinu, svake godine sve bolje. Četvrti puta smo ovdje i ja se nadam da ćemo biti i u buduće tako. Teodora Trajkovska. Teodora, dobro, kako to je Teodora? Pa super je, tu družimo se, imamo razni programa, zabavno. Što ti se najviše sviđa?
Pa najviše mi se sviđala družba sa prijateljima, upoznati novi drugovi, radove što smo radili tu i tako. Kristina Lenger. Kristina, kako ti je bilo tu i što ti se najviše svidjelo i koliko ti to znaš? Pa tu mi je jako dobro i puno mi znači, jer volim sve ove, sve moje prijatelje i svu djecu koja su tu. Evo, ja sam Marina Rendulić, dolazim iz Karlovca, ovdje smo već puno puta sa svojim Tinom, sinom koji je obolio od maligne bolesti. Imao je 2,5 godine, nakon kemoterapija uključili smo se u ovaj kamp i puno mu to znači. Postao je samostalniji, komunikativniji, otvoreniji. Od onog djeteta koje nije htjelo se maknuti uopće od mene i ne samo, nego i van u vrtiću. Bio je još u vrtiću, ali to je sve tako malo teže išlo. Ovdje se nakon 2 kampa ovdje sve otišlo. Evo, sad ga ne mogu loviti, tečkara, ali ne samo njemu. To znači puno meni, puno mom drugom djetetu i znači cijeloj obitelji. Saveda Tođić, imam 11 godina, dolazim iz Bosne i Hercegovine, iz grada koji se zove Senca. Ovaj kamp, on je najbolji kamp u kojem sam ja ikad bio i pozivam svu djecu da dođu u kamp. Ana Tankosić. Ema Rendulić. Ok, Ana, prvo ti pa ona, kako vam je tu? Ovdje mi je odlično, teta Božena je stvarno dobra. Za nas treba puno strpljenja, jer malo smo samo nestašni, pa tako da se ne ljutite. Kako je tebi? Meni je u Makarskoj predivno i na svim kampovima. Sretna sam što sam sa starim prijateljima i radosna što ću upoznat nove. I jako volim tetu Boženu i poručujem cijeloj djeci koja su oboljela da nam se pridruže. Završna riječ nakon 8-dnevnog druženja u Makarskoj pripala je kome drugom nego predsjednici udruge Boženi Anić. U Makarskoj smo kao doma. Makarska je naš drugi dom, 15 godina smo u njoj, djeca kad bi htjeli mijenjati ne žele oni. Znači, Makarska i ponovo dolazimo sljedeće godine. Radi se o rehabilitaciji naše djece, što znači da je ovo program njihove osnaženja, druženja, rada na kreativnim radionicama, posjete prijatelja, gostiju razni i tako. Naša udruga 20 godina bilježi djelovanja, puno truda, puno rada, ali ova radost sve govori i za nas. Osim naše djece, što znači da ovo nije hrvatski samo kamp, nego smo se raširili, znači, u međunarodni. Na ljeto bilo je sve zemlje iz regije bile su u njemu, znači djeca iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Slovenije, svi su bili zajedno sa našom djecom. Ove godine, možda radi zime ili radi nekih drugih njihovih događanja, s nama su djeca iz Makedonije i Bosne i Hercegovine. To je ljubav bez granica i kao što kažem uvijek, mi smo roditelji i naša ljubav nema granica. Ovaj kamp osnažuje djecu, djeca su iznad svega i poručila bi svima onima koji vode i na mjestima su gdje mogu pomoći ovoj djeci, da ih ne zaborave, da ova djeca budu prioritet, da uredimo naše bolnice koje nisu uređene, da vratimo djeci prava koja su im oduzeta iz bilo kojih sustavnih, recimo i socijalne skrbi, puno toga još bi se moglo nadopuniti. Recite nam samo koliko je djece tu i par? Nas je sve skupa 82, što znači ima djece, 65 djece, imamo stručni tim, tu je liječnik, 2 psihologa, likovni umjetnik, roditelji volonteri, roditelji koji su sa djecom koja imaju posebne potrebe. Znači, u svojstvu volontera, ali bude u svoje dijete koje posebnu potrebu ima, zna se, iz zdravstvenih razloga. Naš stručni tim i evo, mi mali, oni koji odrađujemo taj kamp s veseljem i zahvalila bi se zaista svima koji nas na bilo koji način podržavaju i mi vjerujemo u potporu još veću, jer ovu ljubav i ovu radost samo treba doživjeti.
Na poziv iz općine Baška Voda odlazimo kod prvog čovjeka općine Joška Roščića, koji izrazio svoje negodovanje onečišćenjem prometnice na relaciji Bast magistrala, a također se osvrnuo na tijek izgradnje južnog prilaza tunelu. Osobno kao načelnik jučer sam se uvjerio šta se dešava, praktično je nemoguće bilo doći do Basta. Skoro 2 kilometra gliba, blata, u opasnost su sigurno došli ljudi, prometovanje, vozilo. Neizrecivo me pogodilo nezainteresiranost i županijskih cesta i policije u Makarskoj, koju sam osobno zvao, koju su mi rekli da dramatiziran. Tek kada sam zvao 112, digao praktično stožer, obavijestio sve nadležne, došla je policija, zaustavili su radove i vidjeli se da se stvarno radi o jednoj ogromnoj količini blata na cesti, da je bilo nemoguće prometovanje, da su bili praktično ugroženi ljudi, pogotovo školska djeca koji svakodnevno idu praktično u školu. Ja se nadam da će se ovo riješiti, da će ovo praktično krenuti svojim tokom, i ovo je praktično nemarnost i nerad. Problemi oko pristupnog puta Svetog Ilija su i puno veći nego što praktično javno zna. Ja sam već obavijestio da zbog izuzetno sporih radova, a obećalo nam se da će radovi početi na vrijeme, da će biti završeni u 4 mjeseca, što praktično ni teoretski se ne može, pogotovo oni radovi koji sjedu na magistrali kod izgradnje rotora. Praktično desit će nam se ono što se desilo prošle godine na ulazu u Makarskoj, da će u sezoni praktično biti najviše, radovi praktično će ući u sezonu, da će kolone od Baškoga polja praktično biti do Šestanovca, bit će ugroženo ono što nam je praktično jedino preostalo u ovoj državi, a to je turizam. Imat ćemo ogromne kolone, imat ćemo nervozu ljudi, nadležni sjedu u svojim kancelarijama, niko ne dolazi, niko ne razgovara, niko nije zainteresiran, očito kažu kad brod tone, neka tone do kraja. Mislim da to nije u redu. Obratili smo se Županijskoj upravi za ceste, bili smo kod župana, pričali vezano za alternativne pravce pristupa mjestima, Topićima, a posebno Bastu gdje živi preko 300 stanovnika. Ništa za sada to nije napravljeno. Obećajeno se da će se asfaltirati alternativni put, ali na nijedan dopis na koji smo praktično uputili i Županijske uprave za ceste i svi nadležni, niko nam nije odgovorio. Makarska moja, najljepša na svitu. Evo, kako čujete iz prethodnih stihova, Makarska je najljepša na svitu. Osim te prestižne titule, Makarska je godinama važila i za najbogatiju općinu u bivšoj državi. Usprkos svemu navedenom, gradski moćnici, kako onda, tako i sada, u širokom su luku zaobilazili mogućnost ulaganja u renoviranje Makarske najpoznatije ulice Kalalarge. Odnosno vlasti, i to domaće vlasti, Makarske vlasti, ovo je sramota. Za Kalalargu, koju je jedina kao takva, slavi kao Kalalarga, dok i Zadar, i Split, i Trogir, i drugi gradovi, Dubrovnik, imaju svoju Kalalargu i uredili su je već odavno, davno. Ali naša je Kalalarga bila predizborni trik vlasti koji su dolazili u Makarsko. I to je šteta koji su dolazili na vlasti. To je šteta da ovakav odnos je prema njom. Od trenutka priznanja samostalne Republike Hrvatske nadali smo se kako će se stvari pomaknuti na bolje. No, međutim, Kalalarga i dalje ostala predmet predizbornih obećanja lokalnih političara. Mi smo do sada više manje uređivali smo samodoprinosom puno stvari, puno smo toga napravili, međutim više nema samodoprinosa, a vlast svake godine planira uredit ćemo Kalalarga kao na broj jedan, međutim drugi dijelovi grada Makarske uređuju se, doduše isto sporo, ali uređuju se, i kako, gdje, ko stanuje. Ali vidite ovdje, ovu starinu neće da se uvati niko. Je to malo jača investicija, ali građani su do sada uvijek bili za to da se Kalalarga bude prva i da se uredi. I da dočeka sezonu kao prava gradska ulica. Eto, poslije jednoga starijega natrča na jedan mlađi predstavnik jedne generacije. Evo, Kalalarga je li dika i ponos grada, vidio si kakva je, usporedio sa Zadrom, Trogirom. Mogu sa Omišom. Znači, ovakva ulica u Omišu ima jedno 15 konoba. Znači, od glavnog trga gdje pivaju klape do Cetine ima 15 konoba. Znači, ovdje bi trebalo, kao što je ova konoba ovdje kod
Bazane, znači ova prva konoba od Tomaša, znači od velikih vrata do crkve bi trebalo biti jedno 15 konoba. Znači ljudima koji bi htjeli otvoriti konobu, grad bi treba smanjiti sva davanja, znači sve poreze, i dakle da bude trgovačka i ugostiteljska ulica. A osim toga ima još nešto reći, mi smo kao Klub Adrijum prve godine, mi smo, točnije Nikša Jakir, gospodin Nikša Jakir je dao inicijativu za noć Kale Large. Kasnije su to političari preuzeli kao svoju, a naša ideja je bila da se vrati, skine ovaj užasni asfalt, je li? Užasni asfalt da se skine, a da se stavu ploče ili balena kaldrma kakva je bila i tako što se svi sjećamo rado. Ovakvim stanjem ulice zasigurno nije zadovoljan Zlatan Srzić, stanar Kale Large. Ulica je kako treba sa zgradama, ali nije, ne može ulica da bude asfalt. I to je opasno, razumijete, nema kanalizacije, nema ništa. To da, kad dođe velika voda, to je poplava. Tamo gdje je gostiona, stari mlin, tamo vam dođe, kad je velika poplava, dođe voda, to je slapovi. To su slapovi Niagare, djeca zovu, jer to je tako veliko, tako pada velika voda, a ne može ići nigdje, i to trebalo što prije urediti. Eto, ja sam čuo da će u proračunu biti, da će se u proračunu sad ove godine realizacije toga plana. A da ne bi sve u najširoj Makarskoj ulici bilo crno poput njenog asfalta, Makaranin Zlatan može se pohvaliti da uz njegovu kuću raste divovska vinova loza, o kojoj je on nešto više rekao. Sam posadio kad se radila kuća 76. i 75. Gospodin koji je radio kuću, on je bio Stipe Lozo iz Krivodola. I on mi je rekao, ja ću donijeti do pravu lozu koja je prava odrna. A to je bila odrna, on je to donio iz Krivodola. I mi smo je zimi posadili, bile su tri. Jedna je nikako nije mogla dalje ići, mi smo je bacili, a ove dvije su tako otišle daleko, daleko da poslije par godina one su davale po 200 kila grožđa. Meni je sin, mate, sin radio prošek i čak je imao flaše, flaširaj taj prošek i čak je odio po Europi van, razumijete. Ali sada je već manje, svaki dan, svaki godine manje baca, jer već ima godine, već ima 37 godina, 38 godina. Nakon ovih riječi napuštamo Kale Largu u nadi da ona više nikad ne bude predmetom predizbornih obećanja i da će uskoro zasjeti u ruhu kakvo i zaslužuje. Intoniranjem nacionalne himne u izvedbi makarske glazbe pod dirigentskom palicom maestra Aleksandra Srzića dalekog je 19. travnja 2005. godine svečano obilježen početak radova na izgradnji Makarske dvorane i bazena.